Daj gledajte što mi je Batongić uredio. Mask bratić doveze malog. Gledaj što je pošarao sa permanentnim. Veliki pozdrav moji youtuberi, evo nas u novoj epizodi Egi Drift kanala. U današnjoj epizodi naravno nastavljamo sa buildom Turbo Bengulje. Sastavljamo trap i nastavljamo sa buildom kaveza. Stigli su mi seleni, tako da ćemo sastaviti most i montirati ga dolje na šasiju. Zavarit ćemo onaj dio koji nam je puknuo i nastavit ćemo sa buildom kaveza. Trenutno čekam da mi još dođu neki dijelovi savijačice, ali dok čekamo dijelove savijačice pokazat ću vam sad 3D model savijačice koju trebamo napraviti, a dok nju čekamo idemo na sastavljanje zadnjeg trapa. Dakle, stigli su mi ovi seleni, tokar ih je napravio. Možete vidjeti kako izgleda. Sveukupno ih ima 13 komada, pokazat ću vam sad točne dimenzije. Ne znam koliko možete čuti. Ovo jako je tvrdo, tako da nisu ni malo gumeni i zadovoljan sam kako je ispalo. Evo vam ovdje nacrti, dakle koji selen treba biti koje dimenzije. Ovaj ovdje vam ide na ruke, ovaj ovdje ide na most, ona 4 glavna koja idu u šasiju, ovaj ovdje ide na donja ramena i ovaj ovdje ide na gornja ramena. I još imate ove ovdje, ovi idu na diferencijal, odnosno između diferencijala i mosta. I ovaj ide, dio ovaj ide 2000 years later. od mosta. Zadnji dio. Ovaj ide ovdje, 2 komada. Ovaj ide ovdje, na donje ramena. Ovaj ovdje vam ide, ovdje. 2 komada, jedan tamo. Ovi vam idu ovdje i ovdje. Ovaj vam ide ovdje i ovdje. I zadnji ovaj vam ide ovdje iza, na diferencijal. Stiglo mi je ovo. Savijačicu ovo mi je Buras konstruirao. Iscrtao 3D model. Ovo mi služi za noćenje cijevi, odnosno kad spajam cijev u cijev pod nekim kutom. Recimo trebam dvije cijeve spojiti pod ovim kutom. Dakle, napravimo ovako nešto. I sad to stavimo na cijev, ocrtamo oko cijevi i održamo tako cijev. Super naprava, evo mi 3D model toga. Piše ovdje Egi Drift da. Pa ako nekom treba slučajno nek si napravi sličnu stvar. Puno će mi olakšati prilikom izrade ovog kaveza, jer neću morat svaku cijev 57 puta brusit, nego samo lijepo ovo priljubim pod kutom kojim želim i ocrtam na cijev i održam i to je to. Ništa, idemo montirati selene na ovaj glavni frame, pa ćemo ga montirati dolje ispod auta da možemo pozicionirati onaj otpali dio, njega ćemo zavariti, da moramo prvo skinuti kavez, odnosno dio kaveza koji smo napravili. Dakle, ovo moramo skinuti jer mi je ovdje, vidite, rupu, da bi mogli zavariti tu rupu, odnosno ovaj dio koji nam je otpao, on ide tamo na one rupe, se vari ovdje gore. U biti ovako vam dolazi na most. Dakle, ide selen, pa ide ovaj nosač i on je pričišćen za šasiju. Sve sam uspio ofarbati, prirediti za sastavljanje, također i diferencijal, tako da smo spremni. A ništa, ajmo delat. Dakle, selene ćemo stavljati na sljedeći način, pošto su oni knap napravljeni ovdje, ne idu samo tako, moramo ih uprešati nekako, tako da ćemo staviti šaraf obični, ovu podlošku koja je već bila na mostu i maticu, ovako ih stavimo i stežemo i oni će se upresati unutra. Obavezno ću ih malo namastiti ovdje sa motornim uljem, nemam drugo, bilo bi dobro totmast, ali nemam, tada ću ih namastiti sa uljem i uprešati unutra. Evo ga, stavili smo sve selene, spremni smo za montirati, ali prvo moramo odrezati ove varove, tako da ih idemo sad maznuti, pa izvadite ovaj početak kaveza van. Tako, prošli put vam nisam pokazao gdje trebate točno rezati šasiju, da dođete do dijela gdje se drži most. Dakle, u biti ovdje vam je bio ovaj lim, znači možete ga rezati direkt preko ove kopče. Tu vam se ispod nalazi, možete vidjeti varove ovaj ovdje i ovaj ovdje. Dakle, ima cijev koja ide dolje do mosta, odnosno na ovaj. Isto je i ovdje. Također režete po ovome. I ovdje iza vidite ovaj kao T, to je utisnuto u šasiju, odnosno pojačanje. A zavari se ovaj ovdje, ovaj ovdje i ovaj ovdje. Ovdje je bio ovako lim, dakle možete rezati negdje između ove dvije rupe, održajte i tu vam je zapravo pričvršćena cijev koja ide dolje gdje se šarafi most. I s ove strane identično, dakle između ove i ove tu rupe također imate ovaj T, odnosno pojačanje utisnuto u šasiju i ovaj komad koji je nama otpao. Sad ćemo dolje montirati most zajedno sa selenima, učvrstiti ga na ove
ispravne šarafe. I onda ćemo ovdje gore zavariti taj dio koji nam je otpo i također isto napraviti to dolje. Evo ga youtuberi, most je stegnut, dakle ona 3 šarafa, ovaj je samo malo uhvaćen i tu je ovo komad što je puko. Sad ćemo pokazati unutra u šasiji kako smo ga montirali. Evo ga, znači varovi su na mjestu. Ovo je tvornička rupa, ako vas ovo buni možda. Ovo ovdje je tvornička rupa, a var je malo gore. Tako da idemo ovo očistiti sad pa ćemo malo zavariti. Onda skidamo most dolje i dolje pravimo ojačanje. Evo moji ubetuberi, ovako sam vam ja to pošvaco, naleo fino, trebalo bi držati. Sad ćemo skinuti to dolje pa iskrojiti dolje lim. Sad ćemo ovdje iskrojiti lijepo lim. Tu skroz ide na ovu kosinu da napravimo pojačanje. Isto ćemo napraviti ovdje, tamo i tamo. Ali prvo moramo sve lijepo očistiti sa wire wheelom. Skinut ćemo još i rezervar, odnosno rezervoar. On se drži ovdje na 13, tamo na 13 i ovdje. Još moramo skinuti ovaj dovod, do ovog gdje sipate zapravo gorivo na bočnoj strani automobila. Zašto skidam? Zato što ovdje kad budem vario, vjerojatno će sve ići po rezervoaru, plastični je, tako da želim to skinuti da ne bi uništio. Hajdemo skinuti. Ovu šelnu ne mogu otpustiti, tako da ću odrezati ovo crijevo ovdje, sigurno ću stavljati nova crijeva. Znači ovo crijevo je nemoguće zapeklo, tako da sad sam ga izmaltretirao previše, morat ću stavljati svako drugo, tako da ćemo ga reznuti. Ovo je svejedno odušak, tako da može ići bilo koje crijevo. Evo iskrojili smo ove, ovako vam oni izgledaju. A izbušio sam još i ove male rupice, kroz njih ću isto zavariti u šasiju. Zato da mi se ne drži samo ovdje to pojačanje, nego da ima i ova dva pojačanja i vjerojatno ću ovaj iznutra popuniti malo. Da, razrezao sam i na ovim kutevima, odnosno gdje je savjete, također ću popunjavati s varom i probati uhvatiti šasiju. Svaki od njih je tako razrezan. Ništa, idem dolje sad očistiti to gdje će se variti na šasiju, pa idemo zavariti. Evo moji youtuberi kako vam to izgleda sad, zavareno, zaštićeno, mislim da to sad nema kuda. Idemo sad sastaviti most pa ćemo ga montirati nazad na svoje mjesto. Ako se sjećate u prošlom videu, ovaj šaraf nisam mogao izvući jer je bio okrenut naopako od diferencijala. Odnosno izvlačio sam na ovu stranu, sad sam ga zamijenio, čisto ako moram skidati ramena, da ne moram skidati diferencijal, nego samo izvučem ovaj šaraf prema ovdje. Sad ovo idemo montirati dolje, ruke, glavčine, diferencijal, balans štangu, to ću sve montirati dolje jer mi je ovako lakše staviti prvo most pa onda sve naknadno, a i diferencijal moram još zavariti, nije zavaren, tako da ćemo njega kasnije stavljati.
Evo ga ljudovi moji, most je montiran gore, sad još idemo staviti ruke glavčine, nema ništa lufta, to je dobro. Sad idemo još malo lakšati auto, odrezat ćemo ovaj tu kompletan lim, ovaj ovdje i ovaj tu gdje stoji akumulator. Evo kako to izgleda kad smo izrezali, a ovaj tu dio još nisam izrezao, kontam si da mi je lakše izvana, tako da kad skinem branik moću lijepo s ove strane prići pa ću ga reznuti izvana, tako da ćemo to kasnije. Sad ćemo napraviti pripremu za kavez, ovdje ćemo napraviti opet pločice jer odavde ide main hoop, odnosno glavna cijev, ista stvar je i s druge strane. Evo dame i gospođo, stigla nam je savijačica, tako da možemo se baciti na roll cage. Ovako vam ona izgleda, identično 3D modelu. Ovdje vam ide cijev, zakači se za ovo. Tap, prebaciš na drugi zub. Cap, tako dalje, tako dalje. Kad saviješ do kraja recimo, onda se ova ovdje ruka se prebacuje na sljedeću rupu. I onda opet imaš polugu po kojoj šibaš. Ovdje imam neka dva testna primjerka koja sam probao saviniti. Ovo je kuta 90, ova pita mi je prekratka i zato se dogodi ovo gužvanje ovdje. I savijanje preko pite nije moguće, gužva cijev. Recimo ovdje možete vidjeti maksimalan kut koji mogu saviti sa ovom pitom. Ona je po 90 odrezana. Ali ne mogu baš po 90 saviti. Ovo je malo manji kut od 90, ali sasvim dovoljno. Da, dok sam čekao savijačicu, ofarba sam jedan blatobran. Gledajte kako je to ispalo. Ja mislim da je ovo zadovoljavajuće s obzirom na komoru koju imamo. Nisam zadovoljan jedino sa bojom, nijansa mi se ne sviđa. Recimo ovako bih htio nešto malo žuće nego ovo tu. Ovo je neka pastelna žuta. I s ove druge strane sam stavio zlatnu foliju. Sad nema sunca, ali fino se odsijava kaj na suncu. Matija nije sjajna. Pa mi pišite baš u komentare dolje šta vam se više sviđa, ova žuta boja ili zlatna folija, da budemo krkani na maksimalno. Pa eto, vidit ćemo šta ćemo stavljati na auto. A ništa, idemo savijati kavez, idem sve izmjeriti pa možemo motati cijevi. Sad nakon što sam izmjerio sve, odlučio sam se to nacrtati u SketchUpu jer će mi biti lakše saviti cijev, odnosno točno ću znati kad moram krenuti savijati cijev da bi ona maksimalno prijanjala uz rub automobila. Napravio sam si ovako okvir koji sam izmjerio i na osnovu tih dimenzija koje sam nacrtao sam unutar tog područja savio, odnosno nacrtao cijev i sad točno mogu vidjeti. Krećem odavde, savijem ovaj kut, onda od završetka tog kuta 260 mm ide ravno, nakon 260 mm krećem opet savijat, onda odavde krećem 746 mm ravna cijev, pa opet savijem i tako dalje i tako dalje. Ideja mi je napraviti ovako nešto, dakle ovako bi trebao kavez izgledat, možda ne baš identično, ali prilično slično
kao što je ovo ovdje. Fale još ove, ovako jedna prečka ovdje ide i ovdje treba ići jedan X. Generalno bi ovako nešto trebalo ispast na kraju krajeva. Evo ga YouTuberi moji, kavez je na 90% gotov. Gledajte recimo koliko ovdje ima mjesta. Ovdje.
A je sve samo pripikano kao što sam već rekao. Fali mi još ovaj dio tu od vrata koji ću stavljati i ova prečka koja ide tamo. Ali ostao sam bez plina, tako da ćete nažalost ovo gledati od dovršetaka veza u sljedećem videu. Tako da vidimo se do sljedećeg videa.